Slušajte podcast Duhovna misa o Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misa. Urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija, govori vam Dubravko Škrlin Hren, župnik Stupničko Lučki. Nedjelja je muke gospodnje, cvjetnica. Danas razmišljamo o događaju Isusovog slavnog ulaska u Jeruzalem. Kako bi razumjeli što se onoga dana dogodilo na nedjelju cvjetnice i što ona znači, važno je uočiti detalj koji postaje ključem razumijevanja tog događaja, a koji je i samim učenicima otvorio oči da nakon uskrsa mognu na novi način shvatiti ovaj događaj. Isus je u Jeruzalem ušao jašući na mladom magarcu, jednostavnoj i poniznoj životinji koja čak nije bila niti njegovo vlasništvo, već je bila posuđena. Isus nije doputovao u raskošnoj koči, već na magarcu, kako je to već u starom zavjetu opisao prorok Zaharija – klikni sve grla kćeri Sionska, vići od radosti kćeri Jeruzalemska. Tvoj kralj se od tebi vraća, pravičan je i pobjedonosan, ponizan jaše na magarcu, na magaretu, mladetu magaričinu. On će istrijebit kola iz Efraima i konje iz Jeruzalema, on će istrijebit luk ubojni, on će navjesiti mir narodima, vlast će mu se proširiti od mora do mora i od rijeke do rubova zemlje. Ovim riječima prorok nam želi posvijestiti tri bitne stvari o budućem kralju. Prije svega, on će biti kralj siromašnih i to upravo u smislu svoga govora o blaženstvima. Čovjek naime može biti materijalno siromašan, a da njegovo srce bude puno pohlepe za materijalnim bogatstvom i svime onim što ono sa sobom nosi. Samim time što je srce takvog čovjeka ispunjeno zavišću, čini ga neprikladnim da bi mogao biti ubrojen među siromašne o kojima Isus govori. Siromaštvo na koje Isus misli i o kojem prorok govori, iznad svega pretpostavlja unutarnju slobodu, oslobođenu svake pohlepe za posjedovanjem. Unutarnja sloboda je preduvjet za nadvladavanje pohlepe koja danas uništava kako i našu domovinu, tako i čitav svijet. Slobodu možemo postići jedino ukoliko sam Bog postane naše bogatstvo, jedino ako je Isus Krist naš kralj kojeg danas želimo slijediti prema Kalvariji. Druga važna stvar koju nam prorok želi poručiti je da je taj kralj istinski kralj mira, koji uništava bojna kola i konje, koji će slomiti luk i proglasiti mir. Ove se riječi o Isusu ostvaruju u znaku križa. Isus stavlja u naše ruke i pred naše oči križ kao znak pomirenja i oproštenja, kao znak ljubavi koja je jača od same smrti. Zato uvijek kada na sebe stavljamo znak križa, sjetimo se da nemamo pravo na nepravdu odgovarati nepravdom i na nasilje nasiljem, te da se zlo može pobjediti jedino dobrim. Treća stvar o kojoj govori prorok Zaharija jest univerzalnost – jer vlast će mu se proširiti od mora do mora i od rijeke do rubova zemlje. A nije li upravo to ispunjenje obećanja danog Abrahamu i ocima nakon njega opisano u ovoj knjizi? I ne dolazimo li tu do spoznaje kako prostor Božjega kraljstva nije tek neki komadić zemlje, već čitavi svijet u kojem svi živimo? Isus stvara jedinstvo ljubavi u mnoštvu kultura nadilazeći sve granice u jednostavnosti cvijeća ili grančice koju danas držimo s vjerom u svojim rukama, neka gospodin prepozna našu iskrenu ljubav i zahvalnost za dar spasenja. Misleći danas na sve koji su onemogućeni sudjelovati u proslavi cvjetnice, molimo spasitelja da svoj blagi pogled svrne na cvjetove nade i grančice mira koji su ovijeni patnjom i križem bolesti starosti i nemoći ako je nosite u svojim srcima i neka vam Isus podari unutarnji mir i utjehu